Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Prvih nekoliko dana mjeseca svibnja 1992. godine ostaće zauvijek upisani crnim slovima u povijesti Slavonskog Broda. 2. svibnja zračna eskadrila JNA bombardirala je Slavonski Brod i odlučila srušiti most između Slavonskog i Bosanskog Broda. S banjalučkog područja cijeli dan nadlijetali su zrakoplovi koji su napali Slavonski Brod, no i okolne općine. S više od 100 topničkih granata napadnato su iz sela Brodskog Posavlja. Od 2. do 8. svibnja srpski zrakoplovi izveli su gotovo 600 zračnih napada, a izbacili tih dana na Slavonski Brod i okolicu preko 100 aviobombi. Slavonski Brod bilježi brojne civilne žrtve, između ostaloga i djece. Posebno je crnim slovima upisan 3. svibnja, kada je poginulo 16 osoba, od čega 6 djece, a ranjeno 60 osoba, od toga 30 teško. Oni su radi osvete bacali, granatirali, raketirali Slavonski Brod, okolicu, nemilosrdno ubijali djecu, civile, rušili zgrade, objekte, samo zbog poraza što su bili poraženi. Ipak nismo dozvolili ni tad da ga sruše. Imali smo čak i čovjeka koji je radio na samom tom, koji nije dao, svojim tijelom nije dao da se taj most sruši. On ga je gađao ga, ipak ga je pogodio. Hrvatski zavod za javno zdravstvo izdao je upozorenje na porast broja akutnih hepatitisa nepoznatog uzroka u Velikoj Britaniji. Početkom travnja Britanci su međunarodnu javnost izvijestili o porastu broja oboljelih od teškog akutnog hepatitisa nepoznatog uzroka među prethodno zdravom djecom. Virusi hepatitisa A, B, C, D i E i drugi poznati uzročnici akutnog hepatitisa su isključeni. U Hrvatskoj za sada nemamo niti jedan takav slučaj. Iz Zavoda za javno zdravstvo stiže upozorenje i na pojavu ospica, no razlog ovog povećanog broja pojašnjavaju je smanjenje cijepnog obuhvata djece u posljednje 2 godine, što ponovo otvara mogućnost pojave ospica u epidemijskom obliku. Mi u našoj županiji imamo taj cijepni obuhvat recimo prošle godine negdje na razini 98%. A u pojedinim županijama taj cijepni obuhvat je niži od onog koji bi štitio populaciju od epidemija širih razmjera. I pogotovo u priobalnim županijama, dalmatinskim županijama, taj cijepni obuhvat za ospice se kretao na razini negdje 70, 80, 90%, što je nedovoljno. Članovi organizacijskog tima danas su na medijskoj konferenciji najavili održavanje Hoda za život obitelji Hrvatsku, koji će se uz geslo Život je zakon po 2. puta u Slavonskom Brodu održati u subotu 7. svibnja. Hodat će se ulicama grada sa startom ispred sportske dvorane Vijuš u 11 sati sve do središnjeg gradskog trga, gdje će biti pripremljen prigodan program. U isto vrijeme Hod za život održat će se i u Vinkovcima te Varaždinu. Uključuje sve ljude koji se zalažu za zakonsku i svaku drugu zaštitu svakog ljudskog života od začeća do prirodne smrti, istaknuli su predstavnici ove inicijative. Znanost je dokazala i govori svima nama da ljudski život, svaki ljudski život počinje upravo začećem. Stoga je naša obveza svih nas koji živimo u demokraciji da štitimo taj život, da se zalažemo za zaštitu života svakoga nerođenog djeteta, rođenog, mladog čovjeka, starog, evo sve do naših djedova i baka. Jer temeljno ljudsko pravo je upravo pravo na život i što će nam sva druga prava ako tog temeljnog ljudskog prava nemamo. Jedinstvena Hrvatska košarkaška kadetska liga za igrače koji su rođeni 2005. godine i mlađi polako ulazi u samu završnicu. Ljestvica od 10 klubova se podijelila na gornji i donji dio, između kojih je očita razlika u kvaliteti. To se vidi prema učinku momčadi, dok je najslabija u ovom natjecanju Međimurje iz Čakovca, koje nema niti jednu pobjedu. Velika je gužva za 6. mjesto, za koje se bore Marsonija, Stoja, Vjednosice, Osijek i Šibenik. Brođani su u 15. kolu imali lijepu priliku učvrstiti se na 6. mjestu među 10 klubova u Jedinstvenoj Hrvatskoj ligi. Međutim, protiv izravnog protivnika Stoje iz Pule poraženi su na Vijušu sa 68-63. Na taj način Poležani su se izjednačili s Brođanima prema učinku, te obje ekipe imaju po 4 pobjede i 10 poraza u prvoj utakmici u Puli. Kadeti Marsonije zabilježili su pobjedu nad Stojom od 84-79, a sada su od iste ekipe poraženi isto s istom razlikom od 5 koševa.
Pa moram reći da smo napravili dobar rezultat. Trenutno sa dvije pobjede protiv Šibenke, Stojom i Međimurjem kod nas. Moram reći da smo stvarno se iznenadili na dobar način, predstavljamo našu regiju. Još imamo utakmice s Frosom u Osijeku i Međimurjem u Čakovcu, tako da to su utakmice realno s kojima protivnicima možemo igrati i očekujemo dobre rezultate. Do kraja dana očekuje nas djelomice sunčano vrijeme, no i dalje nestabilno. Vjetar će biti većinom slab jugozapadni i sjeverozapadni, a najviša dnevna temperatura zraka između 19 i 23 Celzijeva stupnja. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.